Ja sam Vesna Tominac-Matačić, glumica i koautorica predstave O Vesni Parun, Jako ja imam nevinije ruke. Drago mi je da sam dobila priliku reći nešto o Vesni Parun sada uoči 100-godišnjice njezinog rođenja. Dijelom i radi toga što sam radeći prije 7 godina na predstavi, pripremajući materijale za predstavu i hrvajući se sa njezinim opusom, obilazila knjižnice i primijetila sam da njezine knjige uglavnom stoje na najdonjim policama knjižnica, uglavnom prekrivene prašinom i vrlo rijetko ili gotovo nikad posuđivane. Svi znamo tko je Vesna Parun i uglavnom je pamtimo po njezinoj poznatoj lirici i to najpoznatijoj zbirci Crnoj maslini, ali rijetki su koji znaju koliki je zapravo bio njezin opus i kako je ona pisala u gotovo svim književnim vrstama i žanrovima. I priznajem da sam i ja jedna od tih, jer stvarno nisam pojma imala dok se nisam s tim susrela radeći na predstavi. Ono što je kod nje posebno fascinantno je isto kao i kod drugih velikih pjesnika i književnika, primjerice Ujevića i Krleže, je njezina aktualnost. Da zagrebete u bilo koji dio njezinog opusa, bit ćete iznenađeni koliko su ti njezini tekstovi aktualni. Tako da meni se ponekad čini kao da čitam nešto što je napisano jučer, a ne prije masu godina. Htjela bih vam pročitati nešto iz njezinog opusa. Naravno, ne želim vam sada čitati ni govoriti ništa iz predstave, jer se nadam da kad prođe ova situacija da ćete imati priliku doći opet u kazalište i pogledati predstavu. Ali bih vam htjela pročitati nešto iz ove njezine možda najreprezentativnije knjige Jako ja imam nevinije ruke, njezin asinkroni odabir, kako ga ona nazvala. To je svojevrsna monografija koju ona objavila neposredno pred smrt, znajući da to neće nitko napraviti poslije njene smrti. I na Sunce sam otvorila knjigu i naišla na jedan zanimljiv esej i zapravo predavanje iz objavljenu zbirci Nedovršen mozaik, koji je sjajna jedna zbirka eseja i predavanja. Ovo predavanje je izlagala u Novom Sadu davne 1985. godine na 9. kongresu jugoslavenskih književnika. Pa ću samo ilustrativno odabrati neke dijelove da vam pročitam. Napredna omladina moje generacije započela je svoj mukotrpan put riječju moram. Onda je to moram postupno evoluiralo da se prometne u moramo, da se napokon izrodi u moraš, riječ najapsurdniju i najneljudskiju od svih postojećih, i to je bio kraj utopije, kraj mišljenja, kraj jezika kao mosta sporazumijevanja. Iz ljudske jajeta, poput onog iz naučno-fantastičnog filma Osmi putnik, izvila se riječ nakaza, riječ aždaja, spremna da proguta sve oko sebe. Moraš. To se ne izriče ustima nego žvalama. To ne govori čovjek čovjeku, nego krotitelj tigru kojega kroti. Ta riječ, zakrilivši pravu suštinu moranja iza kojeg se krije moralni postulat, stvorila je od ove planete robijašnicu. Ona je toljaga, nož, plinska komora. Skačem na sljedeći dio iz istog predavanja koji kaže: političari truju svijet, oni su njegova ukletost. Bez njih se za sada još ne može, ali možda su politika, a i kultura, držeći se za ruke, došle do točke gdje počinju umrtvljavati spontani život zemlje. To je zakon uspona i pada, potvrde i negacije. Valja misliti o prosvjećivanju, o kulturi i nekulturi prosvjećivanja, o barbarstvu školske nastave, nasilju nad dječjim glavama, zatrpavanju balastom, hladnim kvantitetom bez srca. I onda se tek može početi govoriti o raskoši i rascvjetaloj igri kulture, o buđenju zajedničke duše. I to predavanje ona završava
jednim citatom jednog srednjovjekovnog mislioca Angelusa Silesiusa koji kaže: čovjek je ono što nije, a trebalo bi da postane ono što jest. Evo, ja se nadam da sam vas bar malo potakla na to da se vratite čitanju Vesne Parun i da nastavimo tamo gdje smo je prestali čitati.